prisutnosti u tvom se zagrljaju skriti od svijeta i od zla, od krivih puteva. Isuse, jesam li vrijedan tvog pogleda? Da li još uvijek ti je stalo do ovog brata tvojega? Ovo slabo biće koje ti kliče, duha svojega na nas ti pošalji, u svijetu strah. Ovo slabo biće koje ti kliče.